Vlada Srpske zadužila je resorna ministarstva da obezbijede sredstva za sanaciju paviljona 1 sa restoranom, te paviljona 2 i spoljašnje uređenje studentskog centra Nikola Tesla Banja Luka u iznosu od 2.562.548 maraka bez PDV-a. Vlada je donijela i odluku o visini osnovice za obračun primanja predviđenih zakonom o pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca za ovu godinu od 69,90% prosječne neto plate iz prethodne godine, odnosno nominalni iznos od 580,20 maraka, što je povećanje za 2%. Donesena je odluka o visini osnovice za obračun godišnje i mjesečnog boračkog dodatka, kao i o utvrđivanju osnovice i koeficijenta visine mjesečnih primanja predviđenih zakonom o zaštiti civilnih žrtava rata. Kada je u pitanju godišnji borački dodatak, mi smo osnovicu povećali sa 3,40 na 3,70, to je dakle negdje u procentu 8,8%, a kada je u pitanju mjesečni borački dodatak, osnovica je povećana sa 1,60 na 1,65, to je 3,10%.